Samo da snimi to tamo desno. Snimi to desno tamo. Snimi, svaki listić uzimaju i križaj. Svaki listić. Jel to, kak se to izbori, Bože drago? Eno čovjek piše, eno da ono. Piše, ja. Samo snima, vlaka kako da piše. Eno piše čovjek i popunjava listiće. Svaki listić uzim i popunjava. Ona dvojica gore, on, tačno ona dvojica. Eno ih, ona dvojica, ne znam. Eno vidiš da piše, eno ih. Do ovog sumetno, ona dvojica. Šta on ima za pisiva? Oni trebaju samo brojati. Šta ste primijetili? Pa nemo, evo primijetili smo, znači, komisija ova što jest tu, imaju svi olovke i prekreću listove, ono što smo mi glasali i dopisuju imena ona koja oni želi. Ovo je borba za? Tačno tu. Pa evo, ja ne znam, za potpredsjednik. Jes. Ne može se... Kad te nije stigla? Kad te nije stigla? Ti nekom prijesiš. Ko piješ? Ovo ne da presjedni izbore, ne da uđe, tamo totalno neregularno.